način pomoći, ali ovo je recimo jedna akcija koja je pokrenula nekako oficijelno i šire prepoznavanje cijele situacije. Ne znam ko im je osmislio logo za cijelu akciju, ali mene krugovi uvijek asociraju na život. Mislim da smo svi svjesni, rađaš se u nekom krugu, pa pripadaš nekom krugu, pa te neki krugovi nadahnjuju, nažalost neki te progone, neki ti ne daju mira, neki te ugrožavaju, neki bježiš, na kraju se sve skupa integrira u naš životni krug. I ti krugovi jesu ipak više simbol življenja nego li simbol razaranja, simbol smrti. A druga velika poruka koju ova akcija nosi, ona kreće sa onom vječnom igrom i pričom o malim i velikim ljudima. Zapravo smo svi mi maleni ljudi, ali imamo potencijal biti veliki. Našim strukturama i organizacijama, ja mislim da ne postoji Hrvat koji ne simpatizira trenutnu situaciju, koji nije protiv rata i koji nije spreman pomoći. Međutim, to znate vi dobro iz svih humanitarnih akcija koje radimo. Čovjek bi htio pomoći kad vidiš negdje neku reklamu ili poziv da to učiniš, jedva čekaš učiniti, ali onda ti jednako tako brzo pobjegne ako ti neko ne pruži jedan službeni organizirani kanal kako to činiti. Zato mislim da je silno važno da je formalno ukrajinsko veleposlanstvo to nekako mjesto gdje će se donacije slijevati, a oni će najbolje znati odlučiti gdje bi u tom trenu zašto bilo koja pomoć najvažnije, najpotrebnije. Tako, još traje i gdje su ta sredstva. Hvala puno. Prije svega ja želio bih zahvaliti gospodinu direktoru ove klinike i vlasniku klinike na ovoj, ja bih rekao, vrlo snažnoj, prijateljskoj, obiteljskoj inicijativi. Jednoj pomoći u Ukrajini u kontekstu današnjih zbivanja ruske, brutalne ruske agresije. Sad traje prikupljanje novaca, ja bih za ovaj primjer zašli koliko. Mi nadamo se da će biti jedan veliki broj, velika suma, to traje do 24. travnja, do ukrajinskog bih rekao, ili po starom pravima Uskrsa. To je ne samo gesta, znači svaka gesta, svaka reč, ali ja bih rekao da to nije samo gesta, to je vrlo snažna potpora, podrška u Ukrajini. U kojem smjeru ići će? Prije svega za Ukrajinu. Nekako medijski, jel? I naravno da u toj akciji je i dosta prijatelja moji, dosta ljudi iz javnog života, iz svih vas koji ste se odazvali, hvala vam od srca i na početku bih zaista samo pozdravio, ovako možemo po redu. Ako nije po protokolu, ja se izvinjavam, ali evo, ja idem po ličnosti onako kako vi sjedite, da se niko ne naljuti. Pozdravljam doktora Zima Ređepija, ravnatelja specijalne bolnice Primamed, zatim gospodina ukrajinskog veleposlanika u Republici Hrvatskoj Vasilija Kirilića. Pozdravljamo akademkinju Mirnu Šitu, predstavnicu klinike za dermatologiju i venerologiju KBC-a Sestre Milosrdnice, te članicu upravnog vijeća specijalne bolnice Primamed. I naravno akademika Miroslava Samaršiju, predstavnika klinike za plućne bolesti Jordanovac i predstavnik upravnog vijeća specijalne bolnice Primamed. Hvala lijepo.